Vratnici pokušao je prenijeti Radeljić i onda je ovo granata koju je pod gredu stisnuo Pašalić. Prve dvije su bile upozorenje, a ovo je bio smrtni hitac, torpedo koji je rasparao mrežu protivnika. Rijeka 1, Dukađini 0. Jedan na jedan, Lepinjica. Gura do Pašalića, Pašalić i Pašalić! On vježba ovakve čudesne golove, rekao nam je Pašalić, 1-1. Se mora Istra koncentrirati još naravno na mnogo posla ovdje i ovo je čudesan pogodak Pašalića, teledirigirana u 90, 3-0. Minuta, a evo sada prilike da Rijeka dođe do prednosti. Pašalić, Pašalić! Vodi Rijeka 1-0, 24. minuta, pljesnuo je kontranapad, Riječani imaju 1-0. Ide to u gol, 90. minuta, pa kako pogađa, fantastično i ovoga puta je ušlo. Okončao sjajni Marko Pašalić. I nakon pola sata bilo je Rijeka Udineze 1-1 uz naravno ovacije s tribina. A ovdje je Pašalić, Pašalić, gol! Kakav pogodak Marija Pašalića, odnosno kakav pogodak Marka Pašalića, isprike, 1-0 vodi Rijeka.